Kao i prethodnih, tako i ove godine vlasnici pizzerije M. Libertas iz Nove Bile u svojem pansionu na Vlašiću u povodu obilježavanja otvorenja zimske sezone organizirali su ugodnu zabavu za mnogobrojne prijatelje i poznanike iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, ali i Republike Hrvatske. Vlašić svake godine postaje sve atraktivnija turistička destinacija. Pored turističke zajednice i općinskih vlasti, neki ugostitelji svake godine potrude se na početku zimske sezone okupiti svoje prijatelje, goste i sudionike. Jedan od tih gospodarstvenika je i Slobodan Čurak, vlasnik pansiona M. Libertas. Zabavi koju je organizirao odazvali su se mnogobrojni njegovi prijatelji iz cijele Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. M. Libertas nudi ovdje što se tiče sada momentalno smještaj i uslugu. Što već imam jednu godinu dana razmišljanja, već mislim da će to na proljeće izaći, da ću malo uvrstiti biciklizam, da ću malo bicikala nabaviti, tako da malo te turizme koji vole biciklizam i taj biking, da se malo pored usluge i smještaja da ja stavim malo i taj recimo biciklizam koji bi bio recimo jako dobar ovdje, mada evo mislim da i komplet Vlašić radi na tome da se recimo povećaju malo skijaške sezone, ali definitivno moram reći da je ljetna sezona kudi kamo bolja nego zimska jer duže traje i puno više ljudi uživa ljeto i toplije dane nego recimo zimske i snježne dane. Znači Vlašić je dobro posjećen i ljeti, a ne znam? Izuzetno, izuzetno. Izuzetno da vam kažem, ja mogu reći, pošto ovih zadnjih godina recimo vrlo često zima omane, kako bi rekao, nema snijega, zatopljenje neko tamo vamo, i međutim mi se spremimo kao da će to biti 3 mjeseca, međutim nažalost moraš poslije se snalaziti pošto poto da ti tu sezonu kako tako izvučiš, ali ljetna sezona recimo jako dobro posjećena, recimo ovi ljetni šetači koji dolaze, šetaju planinama, brdima, tako da je, i dođu ovdje na vrate i tako da je to, da ja mogu konkretno reći da sam zadovoljniji ljetnom sezonom nego zimskom. Evo, ovu i prošlu godinu mogu reći da je to već, da se zna za M. Libertas na Vlašiću i da dođu ljudi i na picu i na ove vlašičke delicije domaćeg specijaliteta kao što je to kukuruza, lukovača, pura i tako dalje, tako dalje. Da. Znači rezervacija za ovu sezonu? Pa što se tiče rezervacija za ovu godinu, ja sam rezerviran. Što se tiče dočeka nove godine, to je oni 4-5 noći oko nove godine, a neki najava ima i za nove godine, tako da evo, mogu reći da sam zadovoljan i da ovo što možemo pružiti ovdje, ako bude snijega, ako bude znači radile ove naše staze i žice, znači možemo očekivati posjetu i goste i sve što. Ovo je dakle nastavak zaista otvaranja turističke sezone na Vlašiću za koju očekujemo da će biti uspješna i dobra kao što je bila i prošle godine. Malo je sad jugo, ali najavljuju se vikend dobar snijeg. Ovo što je napravio gospodin Čurak u pansionu Libertas, nastavak druženja, cijelu Bosnu i Hercegovinu je sakupio ovdje ljudi iz svih krajeva. Zatim ovo prijateljstvo sa proizvođačima vina iz Hercegovine i evo ovaj spoj i dalmatinske klape i evo benda iz Travnika i gradonačelnik Širokog Brijega, i to je zaista jedno lijepo druženje, jedan lijep primjer kako gospodarstvenici, kako privrednici mogu doprinijeti svojim angažmanom i na ovaj način razvoj jednog prostora. Slobodan i Marica Čurak prijateljske odnose njeguju sa brojnim svojim poslovnim partnerima, a jedan od njih je i vinar Božo Pinjuh, čija su se vina tu večer kušala. Ja i Slobodan radimo već 10-12 godina, a poznajemo se i od prije, a što tiče suradnje, Srednja Bosna Hercegovina mora raditi 80% više. Ima tu svašta nešto da se može uraditi, da bude dobro i zapadnoj Hercegovini, komplet čitavoj Hercegovini i čitavoj Bosni. Znači, posla ima ako ćemo samo raditi. Evo, mi smo došli iz Republike Srpske da podržimo uspješne ljudi. Slobo je stvarno jedan od uspješnih ljudi, a ja osjećam zadovoljstvo iz razloga što se dugo bavim pitanjima povratka ljudi na svoje. Ja sam bio ministar.